Novi operator na našem tržištu, Žasu telekomunikacije. Kao novi operator na tržištu nudimo vam najnepovoljnije cijene, nemogućnost pohranjivanja brojeva na SIM karticu te prvih 100 minuta razgovora 74% skuplje uz mogućnost plaćanja isključivo gotovinom. Potpuna nepokrivenost mreže u cijeloj Hrvatskoj, nemogućnost slanja SMS i MMS poruka, a od sada i dvije potpuno nove usluge, nemogućnost poziva na čekanju i onemogućen pristup internetu uključen u cijenu pretplate po još nepovoljnijoj tarifi. Uz sve to nudimo i nevjerojatan Stupid paket koji onemogućava prikaz broja na zaslonu, poziv voljenoj osobi te poziv iz inozemstva unutar Hrvatske. Kupcima ovog paketa nudimo i vrhunski mobilni uređaj Se Sushi sa ultra jakim zračenjem za 900 kuna bez dodatne nadoplate, a sve to bez biljega, nepotrebne papirologije i čekanja u redovima. Dovedete li novog pretplatnika, povećat ćemo vam pretplatu za čak 70%. Sudjelujte i u nagradnoj igri Žasu telekomunikacija. Na našu adresu pošaljite nam 2 novčanice s likom Ante Starčevića i možda baš vi osvojite besplatan jednodnevni izlet u Zagrebački botanički vrt. U korak s konkurencijom, komunikacije Žasu.